Budući da Zakon o vlasništvu predviđa namjenu sredstava zajedničke pričuve isključivo za troškove održavanja i poboljšavanja nekretnina u suvlasništvu tih vlasnika, te za otplaćivanje zajmova za pokriće tih troškova, ali ono što je ključno, ali ne i za troškove posebnih građevinskih konstrukcija na zemljištima u tuđem vlasništvu, odnosno grada, kako se navodi u postavljenom pitanju. Dakle, izričito su napisali da nije moguće financirati boksove iz pričuve. Također, predmetno pitanje nije regulirano niti uredbom o održavanju zgrada, a izvješćujemo vas da vezano uz navedenu problematiku od strane grada Zagreba i Zagrebačkog holdinga, podružnice Čistoća i gradskog stambenog komunalnog gospodarstva, nije čak ni zatraženo mišljenje ovog ministarstva u pogledu primjene odredbi ZV-a, odnosno uredbe o održavanju zgrada. Dakle, ukratko, ne postoji zakonsko uporište da se građanima uzme novac iz pričuve za financiranje vanjskih boksova, a da stvar bude gora, nitko iz grada Zagreba jednostavno nije ni pitao ministarstvo o legalnosti takve odluke, zatražio mišljenje ministarstva, tako da jednostavno ja na ovaj način sada moram nažalost raditi posao gradonačelnika grada Zagreba i to baš ususret sjednice gradske skupštine. Očito je riječ o totalnoj nepripremljenosti i ono na što ću pozvat, ja mogu samo pozvati resornog ministra Filipovića koji je zadužen za pitanje rješavanja otpada u gradu Zagrebu, da zaustavi ovo nezakonito kolo koje vode zajedno grad Zagreb, gradska podružnica Čistoća i GSKG, te donese jedinu ispravnu odluku, a to je da se ukine zapravo ova odluka i prisili grad da se namiri šteta svima onima koji su do sada platili boksove iz te pričuve i na taj način jednostavno svoje kućne budžete izložili ovoj nezakonitoj odluci.